Dobar dan u dnevniku televizije Herceg Bosne iz kojeg izdvajamo. 40. je obljetnica Gospinih ukazanja u Međugorju. U malo hercegovačko mjesto stigle tisuće hodočasnika iz cijeloga svijeta, a ove godine po prvi je put održana procesija s brda ukazanja. Istražili smo kolika je važnost rezolucije Europskog parlamenta o Bosni i Hercegovini, te je li se nedovoljno utjecalo na njezin sadržaj u kojem se ne spominje konstitutivnost naroda. 15 novozaraženih uz jedan smrtni ishod. U našu zemlju stigla nova donacija cjepiva, a riječ je o 50.000 doza kineskog cjepiva Sinovac kojeg je donirala Malezija. Vlada Županije Središnje Bosne izdvojila 8.000 maraka za nabavu seruma protiv zmijskog otrova. Dolazak ljeta i iznimno visokih temperatura vatrogascima su već zadali pune ruke posla. U posljednja 24 sata mostarski vatrogasci imali su čak 12 intervencija. 40. je obljetnica Gospinih ukazanja u Međugorju. Brojni hodočasnici iz cijeloga svijeta stigli su u Hercegovinu kako bi pronašli mir i potrebnu snagu za svakodnevni život. Od 19 sati prenosimo središnje misno slavlje, kojem će prethoditi procesija s brda ukazanja do crkve Svetoga Jakova. Na današnji dan 1981. godine šestero mladih iz Međugorja svjedočilo je ukazanju Majke Božje na brdu Crnica u Međugorju. 40 godina nakon, tisuće i tisuće ljudi iz cijelog svijeta dolaze kako bi se pomolili. Marko Sliško je napravio pravi podvig. Biciklom je iz Minhena stigao ravno pred Gospin kip. Ruta 1036-1030, tako. Preko 1000 km. Jeste li imali neki zavjet? Imao sam zavjet i Gospa me zvala i tako da sam. Ni sekunde se nisam mislio. Unatoč velikim vrućinama i problemima s koronavirusom, vjera ljudi koji su stigli u Međugorje je veća. Iz Tomislav grada je stigla skupina hodočasnika koji su skoro dva dana pješke išli do konačnog cilja. Put je bilo strašno vruće, vrućine su nas baš sve žulje na stranu, bolovi u nogama, mišići, sve, ali je vrućina kobna bila. Ja se isplatila? Isplatilo je se. Ovdje kad se dođe, to sve se zaboravi. A zavjet, svi mi imamo neke svoje. I već ovo 20. put da dolazim, tako da uvijek je pjehe i izdržimo i ovdje se ponove rodimo. Ima i onih koji su od prvog dana pa sve do danas vjerni svom Međugorju. Kako kažu, tu nađu mir i potrebnu snagu za svakodnevne brige i probleme koji ih snađu. Ja sam treći dan došao 81. kad se ovdje Gospa ukazala i od tada uvijek redovno dolazim i zahvaljujem Majci Božjoj koja je održala vjeru u hrvatskom narodu, a i hrvatsku državu uz njezine naše branitelje, moleći krunicu za cijelo vrijeme rata. Međugorje to, dok se more na noge, dok smo živi, nećemo napuštati. Koliko već dolazite u Međugorje? Od prvog dana, kad je se ukazalo, kad je svećenik naredio da se posti o kruhu i o vodi. Proteklih dana u Međugorju su čuju jezici svih naroda svijeta. Svi su zahvalni za 40 godina milosti i ljubavi koju sjećaju. Nakon nesreće mog brata 2015. godine, kada je bio blizu smrti, obećao sam da će se vratiti ovdje. Isprava se nisam htio vratiti jer sam promijenio svoj život. Rekao sam sebi da ako se on spasi, onda će se vratiti. Nakon godinu dana bio je mnogo bolje i mogu reći da sam bio blago primoran da se vratim. Međugorski župnik fra Marinko Šakota istaknuo kako je lijepo danas biti u Međugorju i vidjeti koliku želju hodočasnici imaju da stignu u Međugorje i da preuzmu toliku žrtvu na sebe. Poruka koja se šalje odavde je poruka koju Gospod upućuje zapravo. To je poruka za mirom, da krenemo putem mira. A to je put mira koji Gospod pokazuje povratak Bogu. Povratak molitvi, jer Bog je izvor mira, molitva je susret s Bogom. Molitva, ispovijed, euharistija, molitva krunice, čitanje Božje riječi, post, sve to pomaže čovjeku da pronađe onaj pravi istinski mir, a to je mir u Bogu. Od 16 sati i 30 minuta krenula je procesija od brda ukazanja do crkve Svetog Jakova. Simbolično jer je Gospa susrela vidioce upravo na tom mjestu prije 40 godina.
Nakon što Europski parlament nije prihvatio amandmane hrvatskih parlamentaraca na rezoluciju o Bosni i Hercegovini, potražili smo mišljenja što takav dokument znači u praksi. Kolika je uopće njezina važnost i je li se nedovoljno utjecalo na sadržaj u kojem se ne spominje konstitutivnost naroda? Da, rezolucija nije pravno obvezujući dokument, ali daje mogućnost smjera, pogotovo vjetar u leđa, ovisno čijem narativu više odgovara. Ovoga puta to je bošnjački, to jest unitaristički. Hrvatska diplomacija nije uspjela u svim amandmanima, no neki su prošli poput Mostarskog sporazuma, a radovanje građanskom konceptu koji ostali isčitavaju iz ovoga samo je dodatni uteg aktualnim pregovorima u državi. Nije jasno kako bi se takvo što uopće provelo u praksi, no sa štetnim i nelogičnim međunarodnim odlukama nikada dovoljno opreza. Dakle, obično se govorilo o Bosni i Hercegovini kao državi koja se lošije razvija, koja se nalazi na periferiji Unije, bez jakih poluga demokracije, sa velikom razinom nepovjerenja među građanima. Međutim, ovaj put se poslala jedna poruka koja negira otvoreno konstitutivnost tri naroda, koja je usput rečeno i temeljna kategorija u Ustavu i kojom se negira isto tako i presuda Ljubić iz 2016. godine, a koja govori o izmjenama izbornog zakona koja je Hrvate dovela u poziciju u kojoj se sada nalaze. Također, u ovoj rezoluciji se poziva na prethodne koje su govorile i o federalizmu. Da frustracija bude veća, Europa ne želi otvoriti oči i pozvati se na izvornu dejtonsku zamisao koja ispravnim tumačenjem rješava pitanje Sejdić-Finci i mnoge druge blokade. Koje vidimo potpisano u Mostarskom sporazumu koji dan danas nije proveden, da zapravo potpis apsolutno ništa ne vrijedi. I možemo se sjeti iz sporazuma iz Brisela 2013. godine između predstavnika političkih stranaka da jedan narod više neće drugom narodu birati predstavnike, i želio bi naglasiti da promjene izbornog zakona nisu, kako netko želi to nametnuti, političko, ideološko ili čak moralno pitanje, nego je to prije svega pitanje vladavine prava. Tu je odluka Ustavnog suda BiH, jedinog ovlaštenog tumača Ustava Bosne i Hercegovine, poprilično jasna, kao i njeno obrazloženje, tako da bilo kakav spin ili nečije želje ne mogu negirati stvarnost. U isto vrijeme budući visoki predstavnik Christian Schmidt pred Bundestagom kaže: Dejtonski sporazum mora biti naša sveta dužnost i obveza. Stoga još više čudi i kontekst rezolucije. Eurozastupnici očito ne znaju ili ne žele znati o čemu se radi u Bosni i Hercegovini i dovoljno ne poznaju Bosnu i Hercegovinu. Tako da ne može se više spočitavati ni Hrvatima ni Srbima da oni ruše Bosnu i Hercegovinu, kada to više otvoreno rade europske institucije i Europska unija, odnosno eurozastupnici. To jest jedan impuls u tijelima Europske unije, međutim on je savjetodavnog karaktera, nije pravno obvezujući. Koliki je njegov stvarni značaj zapravo svjedoči da smo mi imali ranije rezolucije istog tijela koje su pozivale i na federalizaciju i na legitimno predstavljanje, a znamo da danas nemamo ni treći, ni četvrti, ni peti entitet u Bosni i Hercegovini i da dan danas imamo nelegitimnog člana, drugog bošnjačkog člana predsjedništva, i da imamo nelegitimne predstavnike u domovima naroda. Kada se zatvore vrata Europskog parlamenta i vratimo se svojoj svakodnevici, ostaje pitanje smo li sposobni zaobići ignorantske stavove u traženju minimalnih prava. A usvojenu rezoluciju prokomentirala je i hrvatska europarlamentarka Željana Zovko. Ističe kako se isključivanjem pojma konstitutivnosti izravno ide na novi koncept zemlje koji apsolutno ne može zaživjeti u našoj zemlji. Zbog velikog pritiska zelene grupacije i lijeve grupacije, koja jednostavno nije u stanju prepoznati realnost same Bosne i Hercegovine, dobili smo situaciju da ovaj amandman nije prošao. Hrvatska delegacija je glasala protiv ove rezolucije jer smatra da ne odražava realnost. Premda rezolucija kao takva, želim izraziti zadovoljstvo da je ugradila najveći broj amandmana koje smo uložili, znači među kojima je i Mostarski sporazum koji predstavlja princip legitimnog predstavljanja. Rezolucija sama sadržava zahtjeve za promjenom izbornog zakona, uvažavajući sve presude Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i presude međunarodnih sudova. Rezolucija odražava potrebu inkluzivnosti, znači u ovom trenutku ta se inkluzivnost podrazumijeva kao konstitutivna prava tri naroda, i na neki način predlaže jedan
pomalo filozofski jezik, ali jezik koji je apsolutno naglašen u svim prethodnim rezolucijama i koje su naglašeni u samom početku same rezolucije. Tako da, eto, drago mi je da se u Bosni i Hercegovini konačno su počele čitati rezolucije sa velikom pozornošću i nadam se da će se konačno razviti jedna malo veća, inkluzivnija debata među svim spektrom, među čitavim spektrom bosansko-hercegovačkog društva. Danas je u Bosni i Hercegovini zabilježeno 15 novozaraženih osoba uz jedan smrtni ishod. U našu je zemlju stigla nova donacija cjepiva, a riječ je o 50.000 doza kineskog cjepiva Sinovac, kojeg je donirala Malezija. U Federaciji Bosne i Hercegovine u posljednja 24 sata prijavljen je jedan smrtni slučaj, a među testiranih nešto manje od 1600 uzoraka koronavirus potvrđen je kod 15 osoba. Novi slučajevi zabilježeni su u Hercegovačko-neretvanskoj, Zeničko-dobojskoj, Sarajevskoj i Herceg-bosanskoj županiji. U klinici za infektivne bolesti Sveučilišne kliničke bolnice Mostar na bolničkom liječenju trenutačno je 7 bolesnika, od kojih su dvojica na invazivnoj mehaničkoj ventilaciji, a ostali su klinički stabilno. U Zavodu za mikrobiologiju i molekularnu dijagnostiku SKB-a Mostar testirano je 157 uzoraka. U Hercegovačko-neretvanskoj županiji pozitivnih je bilo 4 i to svi iz Mostara. Županijski i općinski sanitarni inspektori jučer su izdali 3 rješenja o samoizoliranju i izoliranju, a na snazi su još 22. U protekla 24 sata na području Županije Zapadno-Hercegovačke testirane su 24 osobe. Prema rezultatima pristiglima do 12 sati nije zabilježen niti jedan slučaj zaraze. U samoizolaciji su 4 osobe, a 2 su izišle iz samoizolacije. U Republici Srpskoj i Brčko distriktu u protekla 24 sata nije bilo novo zaraženih osoba kao ni zabilježenih smrtnih slučajeva. U Travniku je danas zasjedala vlada Županije Središnje Bosne. Između ostalog, odobrena su sredstva za nabavu seruma protiv zmijskog otrova. Vlada Županije Središnja Bosna iz sredstava tekuće zalihe izdvojit će 8000 maraka za nabavu seruma protiv zmijskog ugriza. Za nabavu seruma antiviperinum zadužen je Županijski zavod za javno zdravstvo, koje će ga, kad ga nabavi, distribuirati do bolničkih ustanova. Mi smo iskontaktirali Zavod za javno zdravstvo. Njime smo evo danas prebacili određena sredstva, on će provesti proceduru javne nabave i distribuirat će ove serume prema zdravstvenim ustanovama. Do sad je to nabavljala, sa federalne razine je to nabavljano, iz nekog razloga to više ne nabavljaju. Evo sad mi smo to organizirali sebe samostalno, evo, nabavit ćemo taj serum. Biti, neće to biti neke velike količine, tako da će se boti evidencija koliko ima komada, koje je zdravstveno ustanova, tako da nema veze točno gdje se serum nalazuje. Bitno je da znamo koliko ga i gdje ga ima, znači kome god bude potrebno da se zna kome se možemo obratiti. Kako se posljednjih dana moglo čuti, dodatni problem predstavlja nedostatak tog protuotrova kako u Bosni i Hercegovini, tako i u susjednim zemljama. Nema dovoljno ni cjepiva protiv korone. Nisu još cijepljeni ni svi iz prioritetne skupine građana. No dobra vijest je da je tek 16 aktivnih slučajeva. Mi imamo 8000 ljudi koji su cijepljeni 2 doze, još imamo 6000 ljudi koji su primili 1 dozu. Tako da otprilike, znači nama, ono kako sam ranije govorio, znači mi imamo 41.000 osoba koje trebamo cijepiti po prioritetnim skupinama, tek onda trebale doći sve ostale skupine. Znači nama treba još dosta cjepiva da bi uopće završili osnovne prioritetne skupine. Očekujemo u idućim danima, imamo određene najave da bi trebala doći ova nova cjepiva. Sad evo kažem, zadnjih 10-15 dana nisu nikakve došle količine. Na sjednici je prihvaćen dokument okvirnog proračuna za razdoblje 2022-2024. godina. Kako je kazano, karakterizira ga blagi oporavak ekonomije i nastavak rasta javnih prihoda, što dovodi do mogućnosti stabiliziranja proračuna u Županiji Središnja Bosna. U 2022. godini planirana su ukupni prihodi, su bez primitaka, znači
planirani u iznosu od oko 208 miliona i evo radi usporedbe to je oko 5 miliona više nego u 2020. godini, ali nešto manje nego u 2021. jer u 2021. očekujemo još značajne primitke sa viših razina vlasti. Između ostalog, vlada je dala suglasnost stručnoj službi za raspisivanje javnog poziva za prijam volontera u županijskim tijelima uprave za 2021. godinu. Već nakon skoro godinu i pol dana, zbog pandemije, naravno malo se bilo oteglo, stotine mladih ljudi će imati prigodu da stječe radno iskustvo, znači u županiji. S tim im osiguravamo naravno da se mogu javljati kasnije na javne pozive, na natječaje, tako da evo nastavljamo s onom dugogodišnjom praksom da svim našim mladim ljudima dajemo, ako ništa, prigodu da steknu radno iskustvo i tim nastave evo svoj život, nadam se, na ovim prostorima. To je program koji traje godinu dana. U tom programu, znači, svi oni imaju, ja mislim, 35% plaće i ostale sve naknade plaće, znači prijevoz, topli obrok. Ono što je jako bitno, dobar dio njih tu prigodu iskoristi u tijelima uprave, a jedan dio i u gospodarskim subjektima, znači u svojim općinama, znači na širem području, tako da je to jedna dosta dobra prigoda. Očekuje se kako će natječaj biti objavljen već za 10 dana. Nakon uspješno završene školske godine, u Županiji Posavskoj priprema se preliminarni nastavni plan i program za iduću godinu. Kako je prošla školska godina s obzirom na pandemiju koronavirusa i koji su se modeli nastave koristili, doznali smo od županijske ministrice prosvjete, znanosti, kulture i sporta Ane Andrić. Školska 2020-2021. godina uspješno je završena u obrazovnim ustanovama u Županiji Posavskoj. Nastava je tijekom godine tekla po modelima organizacije nastave koje je vlada Županije Posavske usvojila sukladno higijensko-epidemiološkim mjerama. Tako je nastavna godina počela po kombiniranom modelu organizacije nastave. U veljači je primjenjivan neposredni model organizacije nastave. Onda smo opet imali početkom travnja djelimično kombiniran model organizacije nastave, tako da je od 20. svibnja na koncu primjenjivan neposredni model organizacije nastave. U školama je redovito vršen inspekcijski nadzor nad provođenjem epidemioloških mjera, a od početka pandemije do danas bilo je zaraženo samo 1,70% učenika. Znači od ožujka 2020. do lipnja 2021. 50 učenika je bilo zaraženo, znači učenika, kad kažem učenika i djece, znači vrtići i osnovne i srednje škole, a 66 djelatnika, što je s obzirom na broju djelatnika i učenika sasvim dobro. U Ministarstvu prosvjete, znanosti, kulture i sporta Županije Posavske zadovoljni su učinkom ranije spomenutih modela organizacije nastave, koji su doneseni s ciljem osiguranja kontinuiranog odvijanja nastavnog procesa te očuvanja zdravlja svih učenika i djelatnika. Naravno, bilo je određenog nezadovoljstva među djelatnicima, učenicima, jer trebalo je to izorganizirati. Međutim, zahvaljujući profesionalnosti ravnatelja, djelatnika, strpljenju roditelja i učenika, proces prilagodbe je bio vrlo kratak, tako da su ispoštovani, odnosno nastavno gradivo su učenici stekli prema planu i programu, razvili sposobnosti i vještine, tako da je sve u konačnici dobro završilo. Preliminarni plan za iduću školsku godinu je u fazi izrade, a kako će se odvijati nastavni proces ovisit će o epidemiološkoj situaciji. Dolazak ljeta i iznimno visokih temperatura, vatrogascima su već zadali pune ruke posla. U posljednja 24 sata mostarski vatrogasci imali su čak 12 intervencija. Maja Pašalić. Trenutačni vremenski uvjeti vatrogascima ne idu na ruku. Mostarski su tako posljednjih dana stalno na terenu. Tako da su nam ruke pune posla. Nisu to samo intervencije, da kažemo, da gori trava i sitno rastinje, ima tu dosta i tehničke intervencije, saobraćaj udesa, znate sami, ova vrućina ne pogoduje baš ni vozačima, ni kad voze, pa je ta koncentracija malo opane.
i sve ostalo što naravno utiče na takve situacije. Iako su u posljednja 24 sata imali 12 intervencija, nije bilo požara većih razmjera. No s obzirom da oko 90% njih bude uzrokovano ljudskim faktorom, a temperature su iznimno visoke, očekuju ih u idućem razdoblju. Trenutak samo malo nepažnije, više vjetra i svega ostalog može uzrokovati malo veću katastrofu nego što je bilo. Vidjeli ste neki dan je bila ta intervencija dole u krugu vodovoda, dole u Rudoću, prije dva dana. Nepažnjom, isto je tako, trava je počela prvo goriti, a onda su se zapalile te velike vodovodne cijevi koje su one izazvale, da kažem, i velike materijalne štete i naravno tu neku, hajmo reći, tu taj ogroman dim koji je poklopio grad Mostar. A kako bi takvim izazovima odgovorili, nužni su vrhunski ljudski i materijalni kapaciteti. Zanimanje mladih je ističu u ovoj postrojbi veliko, a trenutačno su u fazi nabavke dodatne opreme. Krenuli smo u nabavku i novih vozila i svega toga, tako imamo čak, evo, sada trebali bi nam doći tri nove cisterne, međutim, ove tenderski procedure koje su, šta ja znam, iznimno teške što se tiče nabavke vatrogasne opreme, znači uvijek se neko žali, uvijek su ti neki, šta ja znam, rokovi koji se ne mogu iskoristiti, koji su produžavaju to nabavku te opreme, tako da ćemo izgledati te cisterne dobiti u septembru. Do tada je potrebno spriječiti požare, sačuvati vlastite i tuđe živote i imovinu, što će biti jednostavnije ukoliko se građani budu ponašali savjesno. Društvo hrvatskih književnika Herceg Bosne dobilo je novo vodstvo. Na sjednici skupštine birana su tijela društva, a za predsjednika je izabran Ivan Baković, ali sami izbor nije prošao bez oprečnih mišljenja. Književnik Ivan Baković iz Mostara, rođen u Tomislavgradu, izabran je za novog predsjednika društva. Na toj dužnosti prethodnih 7 godina je bio Ivan Sivrić, koji je podnio izvješće o radu. Ima nešto dugova, nije ništa strašno, ali bismo voljeli da oni ne samo da ovo održe, nego i da unaprijede. Naravno, mislim da zato ima prostora, s tim što bi ova naša društvena zajednica morala pokazati više razumijevanja i htjenja da se društvo podupre i financijski, i moralno, i svakako drugačije. Jer evo danas mi smo poslali na nekih 20 adresa, dobili smo poziv našim gostima, jel? Da dođu na našu skupštinu. Ja znam da imaju ljudi obaveze, ali valjda od 20 ljudi moglo je doći barem jedno. A ono nije došlo ni jedno, nego su samo dvojica poslali, odnosno troje poslalo isprek. Radovi dijela članova društva su unutar čitanki, to jest hrvatskog obrazovnog sustava. Časopis Osvit je doživio 100. broj, književni susreti se održavaju. Brojka od 160 članova može biti i veća obzirom na hrvatske književnike koji nisu unutar društva. Od subote članom nije ni Zdravko Kordić, jedan od kandidata za predsjednika, dok je treća kandidatkinja Marina Kljajo Radić napustila skupštinu smatrajući je iz više razloga nelegalnom uz još nekolicinu članova. O tome se oglasio i novi predsjednik Baković, dok primjerice književnica Kljajo Radić nije htjela komentirati nakupljene probleme društva. Pa volio bih da to pitanje nismo ni morali postaviti, niti da ste ga vi morali postaviti meni, niti da smo uopće razgovarali o tome. Ali eto, neke sujete su, mislim, neutemeljeno ipak. A ne treba ni bježati od problema, niti priče o njim. Kolega Zdravko Kordić, bivši predsjednik negdašnji Društva hrvatskih književnika Herceg Bosne, je se naljutio i, evo, moram li ja reći, ako to već nije objavljeno, kad me već pitate, rekao da istupa iz društva i da će on osnovati novo društvo. Zaista nemam ništa protiv, ali mislim da se kolega nema razloga ljutiti. I bilo je tu još nekih prigovora, no ono na što oni misle da je protustatutan. Nekada davno je u statutu bila stavka da članom Društva hrvatskih književnika Herceg Bosne može postati književnik koji ima objavljena tri knjige. Pa recimo, kad se vratite malo u povijest, Antun Branko Šimić ne bi mogao biti primljen u Društvo hrvatskih književnika Herceg Bosne. Ni Vladimir Vidrić, ni puno njih koji su objavili samo jednu knjigu, a imaju antologijske pjesme, ušli su u kanon hrvatske književnosti. I onda bismo to ispravili, ta odredba je izmijenjena prije nekoliko godina i postoje tamo neki stupnjevi pri prijemu. U svakom slučaju to više nije zapreka i to što je izrečeno na skupštini da je nešto bilo protustatutarno, dakle, nije isto.
Prema reakcijama, najviše spora dolazi iz pitanja radi li društvo dovoljno u skladu s imenom koje ga nosi i uloge koju bi moglo imati u javnosti. Također, ima li snage okupiti širi krug ljudi, jačati domaću i prekograničnu suradnju. Nadamo se da će nesuglasice jednom iznjedriti bolja rješenja koja reputacija književnog zvanja zaslužuje. Drugi je dan pauze na Europskom nogometnom prvenstvu uoči sutrašnjih prvih utakmica osmine finala. Nogometaši Hrvatske u Rovinju se pripremaju za utakmicu protiv Španjolske koja se igra u ponedjeljak u 18 sati. Stvarno je odlična reprezentacija. Mislim, imaju dosta mladih igrača, dobrih igrača, dobro igraju, dobar pressing imaju. Stvorili su dosta prilika u ove moje prve dvije utakmice, stvorili dosta prilika, nije išao gol, zato nadoknadili su sve u ovoj zadnjoj, tako da dobra ekipa, ali moramo se postaviti čvrsto i napraviti što bolji rezultat. Samopouzdanje nam je naraslo poslije ovako velike pobjede. Sad jedva čekamo tu sljedeću utakmicu da idemo još dalje. Španjolska kao Španjolska je jako dobra momčad, ali opet kao i prije moram reći, moramo se okrenuti sebi, pogledati sebe, kakvih igrača imamo u svojoj reprezentaciji i to je put prema dalje. Kad pogledate popis naših reprezentativaca, mislim da svaka reprezentacija mora razmisliti o Hrvatskoj zato što su to stvarno jako dobri igrači, pogotovo naša vezna linija, tako da mislim da će imati jako velik respekt prema nama. Gledali ste Dnevnik. Ostanite uz naš program, slijedi izravan prijenos središnjeg misnog slavlja iz Međugorja povodom 40. obljetnice Gospinih ukazanja. Srdačan pozdrav!